Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Naravno, tema i večerašnje emisije, kao što smo najavili, su predsjednički izbori 2019. Zadovoljstvo mi je u našem studiju pozdraviti gospodina Davora Đenera, neovisnog analitičara i političkog konzultanta. Gospodine Đenero, dobro vam večer, dobrodošli u bujicu. Hvala na pozivu, čast mi je, kao što znate. Isto tako, drago nam je pozdraviti uvaženog odvjetnika i prvog glavnog državnog odvjetnika u Demokratskoj Republici Hrvatskoj, gospodina Željka Olujića. Gospodine Olujiću, dobro večer i vama. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Idemo sad na naš uvodni prilog. On govori o Zoranu, kako bi rekao gospodin Đenero, Milanoviću. Do sada, kao što je poznato, objavljene su zapravo na neki način dvije kandidature. Jedna je službena kandidatura kandidata ljevice Zorana Milanovića, a druga je ona poluslužbena Kolinde Grabar-Kitarović, jer zapravo kandidaturu gospođe Grabar-Kitarović najavili su na 30. obljetnici HDZ-a u Lisinskom Andrej Plenković, Bačić i Kuščević. Dakle, imamo jednu i pol objavu za sada. Pričat ćemo i o drugim potencijalnim kandidatima, ali na početku o Milanoviću, koji zapravo ni sam ne zna jel želi biti predsjednik, ne želi. U par godina je promijenio nekoliko mišljenja. O tome govori naš uvodni prilog. Objava dugo očekivane predsjedničke kandidature Zorana Milanovića pokazala je već u novinarskom domu da je možda ipak trebao pričekati. Jer čim progovori, rejting mu padne. Nikad za sebe, a vi me demantirate, nisam rekao da sam pošten političar ili pošten čovjek, to nisam nikad rekao. O Milanovićevim verbalnim egzibicijama svoje mišljenje ima i Denis Kuljiš, koji ga je svojedobno podržavao. On baci neku bombu i onda svi dok se bave tim, on je već bacio dvije nove, tako da niko ne može ono izaći na kraj sa svim tim šta on kaže. Zoran Milanović ide u utrku za Pantovčak, iako je u više navrata govorio da ga to uopće ne zanima i da ne želi biti predsjednik. Nisam predsjednik i nikada neću biti predsjednik Republike Hrvatske. 5 godina kasnije Milanović ipak želi predsjedničku plaću, pa se pokušava opravdati. I zato sam smatrao da je bolje, ako je to moguće, da se ustavno taj izbor uredi drugčije, kao u Njemačkoj ili Italiji. Ali ja o tome ne odlučujem. Da to mislim i dalje. Mislim, ali dok je ovako, stvari su došle dotle da se ja ovako moram kandidirati. Godine 2015. u jednom intervjuu otvoreno je rekao da ne vidi baš nikakav smisao u dužnosti predsjednika i da se predsjednik treba birati u Saboru. Mi ne vidim više uopće smisao u toj dužnosti. Na kraju su uvijek nekako dva kandidata da biste izabrali osobu koja će reći ja sam biran direktno. Ja znam da sam govorio drugčije. Međutim, iskustvo zadnjih 5 godina, naročito zadnjih godinu dana mi govori da birati nekoga na takav način, a nema nikakve ovlasti i ne treba ih imati. Jer tijela vlasti su vlada i Sabor. Sabor i vlada. Ustavni sud, takav kakav je, i naši sudovi, opće i redovne nadležnosti. I to je državna vlast. Dakle, ja se sutra, za 5 godina, ne vidim kao direktno izabrani predsjednik Republike, odnosno da ne bi bilo arogantno. Dakle, ne vidim se kao kandidat u tome. To nema smisla. Česta promjena mišljenja kod Zorana Milanovića uopće ne iznenađuje Denisa Kuljiša. On je uvijek bio nedosljedan, a lažite mi jednog hrvatskog političara koji je bio dosljedan. Mislim, ja sam i govorio danas od onoga što je najgore kod naših političara, štiti njihova prevrtljivost i pohvaljenost. Jer mislim, kad bi oni još insistirali na tim svojim manama, gdje bi nas tek to dovelo? I dok će desnica teško Zoranu Milanoviću oprostiti brojne uvrede na račun Domovinskog rata, uhićenja najtežih invalida u crkvi Svetog Marka i rat s Vukovarskim stožerom, zbog evidentne nesposobnosti leđa su mu okrenuli i mnogi ljevi komentatori, ali i članovi SDP-a. Nije volio raditi, nije sjedio na čelu ljudi koje je trebalo rješavati probleme, pokušavao koordinirati među svim ministrima, to je volio izbjegavati. Znači, više bi rekao da nije imao radnih navika, nego je jednostavno volio izbjegavati
njegov karakter je njegov najveći problem. Smatraju ga jednim od najneuspješnijih premijera koje je Hrvatska ikada imala. Mislim da je Milanović krajnje nepogodan za predsjednika. On mislim da može proizvesti ogromne ono nedaće. On ima taj potencijal da na svakoj funkciji na kojoj se nađe napravi silnu štetu stranci, vladi, državi, sebi, svakome. E sad činjenica da kao predsjednik može napraviti možda i manju štetu ipak nego kao premijer. Upravo je nesposobni Milanović produžio recesiju za 4 godine, udvostručio javni dug, divljački dizao poreze i multiplicirao birokraciju. U vrijeme Zorana Milanovića izgubljeno je čak 150 tisuća radnih mjesta, a veliki dio mladih ljudi napustio je Hrvatsku. Nisam predsjednik i nikada neću biti predsjednik Republike Hrvatske. Šare malo, brate. Dajte mi sad, evo, pitanje za oba dvojica, ali neka bude gospodin Dženero, zato ga vi zovete Milanović. I sad, mnogi ljudi su me nakon zadnje emisije gdje ste u prilogu komentirali njegovu kandidaturu, zapravo tada još mogućnost kandidature, pitaju me, dajte pitajte Dženera kad dođe u studiju, zašto je on Milanović, a nije Milanović? Koliko ja znam, prezime njegove obitelji se tako izgovara. Tako su mi rekli. To su mi rekli ljudi koji znaju dosta i o genealogiji i o lingvistici. Ja se toga držim. To je, čini mi se, hrvatski naglasak za prezime iz njegovog kraja koje ima to porijeklo koje ima gospodin bivši premijer. Gospodine Oliću, vi znate te sinjske prilike, ako ste Imoćanin. Ne, ja sam zavičajno Imoćanin, inače sam Zagrebčanin. Dobro. Naime, u pravu je gospodin Dženero, u Glavicama odakle potiče gospodin Milanović, naglasak je na Milanović, ne Milanović. Tako vam recimo u ovim sjevernim predjelima je često prezime Kovačić. A u Dalmaciji, u Omišu, gdje postoji obitelj Kovačić, nije Kovačić, nego Kovačić. Dakle, pitanje je naglaska. Pitanje je i uvriježenosti tog prezimena u podneblju odakle gospodin potječe. Tako je i sa Milanovićem i on da slijedi konsekventno svoj background, onda bi i rekao da nije Milanović, nego Milanović. Dobro, ali to njemu paše. Da, Milanović. Da, jer i više ide ka srbizmu Milanović. Ja. Gospodine Dženero, rekli ste, svi su se složili da je kampanja će biti dosta duga. Vi ste prvi rekli da zapravo Milanovićev rating, da je njegova tajna u tome što on što duže šuti, rejting će mu biti stabilniji, a čim progovori, on će past. Već na predstavljanju je šokirao javnost izjavom da nikada za sebe nije rekao da je pošten političar ili čovjek, citiram ga. Kako ste vi doživjeli tu njegovu izjavu i općenito njegovo predstavljanje? Ta jedna izjava mi nije problematična, ona bi čak da je drugčije izgovorena mogla biti simpatična, jer doista je istina da oni političari koji govore o nekakvom velikom poštenju, kad ih zagrebete malo ispod kože, onda vidite da su itekako krvavi i da su itekako skloni korupciji. Nažalost, kod gospodina Milanovića ne možemo govoriti o nekakvoj nultoj toleranciji prema korupciji. Nažalost, saznali smo u toku njegovog premijerskog mandata dosta toga što ga je neugodno kompromitiralo. A bojim se da je on danas u situaciji kad ulazi u igru za predsjednika Republike daleko kontaminiraniji nego što je bio u trenutku dok je bio predsjednik vlade. Mene iskreno brine
u ovome trenutku, i sad to govorim vrlo hladno i vrlo zabrinuto, da se sada pojavljuje nakon 5 godina izrazito uspješnog vanjsko-političkog mandata gospođe Grabar-Kitarović, koja je zajedno sa vladom vratila Republiku Hrvatsku u evropske i euroatlantske okvire. Vlada prije svega u evropske, gospođa Grabar-Kitarović prije svega u euroatlantske. Kad su se počeli neki konkretni projekti koji nas smještaju u taj kontekst i koji nam u tom kontekstu daju neko značenje, počeli realizirati, kao što je projekt LNG terminala, da vam se pojavljuje čovjek koji očito neće biti u kampanji financiran od strane stranke koja ga formalno predlaže i koja je formalno još uvijek član, nego će biti financiran, izgleda, pretežno od nekih netransparentnih skupina, a po onome što znamo, u tim skupinama prevladavaju ljudi koji su izrazito vezani uz ruski, energetski, naftni i druge interese. Bojim se da je to ozbiljan alarm. U vrijeme dok je bio predsjednik vlade, nije bilo naznaka da izravno radi u korist ruskog interesa, ali je svojim nečinjenjem Hrvatsku bio izložio izrazito neugodnoj pogibelji. U vrijeme kad je glavnina zaduženja Agrokora kod dviju ruskih banaka ostvarena, tada je još na vlasti bila Milanovićeva administracija koja nije reagirala na to opasno zaduživanje najveće nacionalne privatne kompanije kod ruskog kapitala, iako su naši euroatlantski prijatelji upozoravali na to. Ako su mene zabrinuto pitali što se to dešava i što stoji iza toga, onda su sigurno nalazili načina da taj tip signala pošalju i predsjedništvu vlade. Bojim se da se tu na mala vrata ispod redikuloznih ispada kakve smo naučili od gospodina Milanovića, zapravo valja ovaj puta puno opasnija priča nego što je bila ona dok je on bio u vladi. Gospodin Olujić, ono što bih vas htio pitati, da se prisjetimo, da podsjetimo naše gledatelje na koji je način sve zapravo Milanović kompromitirao Hrvatsku u očima Europe, u očima zapadnog svijeta. Ma gledajte, kad se pogleda ta vijest koja je protutnjala televizijom i novinama, a to nije bila vijest sa tjeralice, nego da će gospodin Milanović da ulazi u predizbornu kampanju, i praktički mi danas imamo jedino njega kao kandidata za predsjednika države, jer još nitko nije, pa niti gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, najavila da će ići na sljedeće izbore. Dakle, kad govorimo o gospodinu Milanoviću, ja bih se nadovezao, znate, ne samo na njegovu aroganciju, ne samo na njegovo neznanje, već bih se nadovezao na nešto drugo, a to je da ništa drugo nije učinio nego zlo Hrvatskoj kada je neposredno prije nego li je Hrvatska trebala ući u zajednicu europskih država, da ništa drugo nije učinio, učinio je to da je silovao pravosuđe sa donošenjem i predlaganjem zakona Lex Perković, kojeg se sjećate. Time je zapravo ne naljutio Europu, nego pokazao zapravo da politička vrhuška, da etabliran sloj ljudi koje predstavlja gospodin Milanović, ne čine ništa drugo nego minira
negiraju osnove, postulate, da tako kažem, evropske zajednice. Dakle, to je jedan par rukava. Ono što valja reći kad vidimo ovo što on kaže da je karakter važan, da je on predsjednik sa karakterom, znate, ja se ne mogu oteti dojmu da tu ima jako puno paranoidnosti. Ta paranoidnost proizlazi praktički iz Milanovićevog istupa kada on na jedan pokazuje zapravo svoju rascijepljenu osobnost. On s jedne strane gura komunizam i zaklinje se i laže zapravo da on brine o radnicima, nikad nije brinuo o radnicima, a s druge strane se ulizuje stranome kapitalu, krupnome kapitalu. Dakle, ta njegova rascijepljenost dovela je zapravo s druge strane i do toga da on kao poslovni čovjek ništa nije predstavljao u ovom periodu od kako je otišao iz aktivne politike. I samo da još nešto kažem, pratio sam rad tog mladog čovjeka. On je inače moj kolega, on je pravnik i bio je sudački vježbenik na sudu u Zagrebu i to je katastrofa. On uopće nije čitao judikate, on nije imao snage da uči za pravosudni ispit, što je zadatak svakog mladog pravnika. Ne mora biti naročito ambiciozan, ali mu je zadatak da položi pravosudni ispit. Naravno, on je od toga bježao i pobjegao je tamo gdje je bilo vrlo udobno, a to je bilo Ministarstvo vanjskih poslova. Gospodine Ženero, ako smo sad vidjeli u prilogu njegove izjave iz 2014. i 2015. godine, o kojima eksplicitno kaže da ga funkcija predsjednika ne zanima, da zapravo ta funkcija ne predstavlja za njega gotovo ništa i da bi se predsjednik trebao birati u parlamentu, on to nije dao s 18 godina ili 16, pa da do 20. ili 40. promijeni mišljenje. On je takve izjave davao kao predsjednik vlade, kao ozbiljan čovjek. Zašto se odjednom predomislio? Zašto mu je odjedanput važno postati predsjednikom? Gospodin Olujić vam je već odgovorio na to pitanje zapravo. To je taj veliki konzultantski uspjeh. To je ta situacija da je on riječima njemu prijateljskih medija ostvario karijeru koja se može uspoređivati sa Blairovom. Pa onda glavom bez obzira bježi iz realnog sektora gdje svaku kunu treba itekako krvavo zaraditi, natrag u zabran politike koja osigurava i pristojna beriva i visoke standarde ponašanja. Čovjek jednostavno shvaća da nema kapaciteta funkcionirati na tržištu i traži nekakvu nišu unutar države. Za razliku od aktualne predsjednice, koja je pokazala da za nju postoje političke niše puno šire od Hrvatske sa boljim berivima, sa u krajnjoj konsekvenciji i većim prestižem i poštovanjem za funkciju koju obavljate, on iza Bregane ne znači ništa. On nigdje unutar Europske unije ne može afirmirati neka svoja znanja, on ne može računati na neku od međunarodnih funkcija. On, u vrijeme dok je on vodio vladu u jednom doduše onako pomalo zafrkanskom istraživanju, recimo, je portal Politico pokazao da je Hrvatska bila najnemoćnija zemlja članica Europske unije, jer su mjerili dvije stvari. Utjecaj premijera unutar Europskog vijeća, gdje se Milanović držao potpuno izdvojeno, gdje nije sudjelovao čak ni u radu svoje frakcije socijalističke, nije dolazio na njihove sastanke, nisu sudjelovali u ovim strukturnim raspravama o perspektivama evropske ljevice i tako dalje.
I drugo što su mjerili utjecaj hrvatskog veleposlanika u Briselu, naime, kad dolaze li veleposlanici drugih država članica našem ambasadoru, odnosno svim drugim ambasadorima, na vrata sa molbama i lobiranjem, jer neko prepoznaje Hrvatsku kao državu kod koje treba lobirati i čiju potporu se isplati steći da bi se neki projekt progurao. I u jednom i u drugom slučaju Hrvatska je za Milanovićevog razdoblja bila na dnu. Danas u ovom diplomatskom dijelu možda jest još uvijek, nažalost, ali ipak imate situaciju da vam vaš premijer danas sudjeluje u najužim timovima European People's Party kod sastavljanja budućeg Europskog parlamenta, Europske komisije i tako dalje. Gospode Oliću, šta je s unutrašnjom politikom? Milanović se zamjerio hrvatskim braniteljima, sjetimo se Savske, sjetimo se nasilnog upada specijalaca u crkvu Svetog Marka, napada na ratne vojne invalide, nasilnog nametanja ćirilice u Vukovaru. Mogao bih tri dana nabrajati sve ono gdje je zapravo Milanović potencirao konflikt, unutarnji konflikt u hrvatskom društvu. Da završimo sa njegovim, da tako kažem, psihoprofilom. On, gospodin Milanović, je arogantan, svadljiva osoba koja se doslovno posvadila sa svima. Njegov odnos, prije svega moramo znati, stalno se na određen način naglašava pitanje vanjske i unutarnje politike. Gledajte, vanjska politika mora biti odraz unutarnje politike. Ako ona to nije, ona je promašena. Kao što po mom skromnom sudu se sada vodi politika Brisela, a ne odraza unutarnje politike u kojoj bi trebalo biti osnov hrvatski nacionalni interesi, da ljudi bolje žive i da sve se to plasira, da se to plasira prema van. Međutim, ovo što ste spomenuli u odnosu na Milanovića, on u svakom slučaju sa tom svojom svadljivošću, sa tom svojom arogancijom, on je polučio zapravo da nigdje nije dobro došao. On je danas vjerojatno dobro došao onom restoranu Touch, jer se navodno jako dobro razumije u vina. To je također potrebno da političar zna, ali to nije bitno. A pogotovo za predsjednika vlade ili pak, ne daj Bože, predsjednika države. Ne daj Bože da bi Milanović postao predsjednik države, jer bi to bilo katastrofalno. Ako je ta funkcija Hrvatsku. Fikus, gospodine Oluviću, kao ne, ona što nije on to govori, ali ona, to je Milanović govorio. Da, Milanović je to govorio, ali ona nije fikus. Njemu odgovara da zapravo bude tamo izabran pa da može spavati do podneva. Tamo možda bi i mogao spavati. Pa gledajte, jer bi on... On radio je kao predsjednik vlade. Jer bi on tako vjerojatno politiku i vodio kada je bio u egzekutivi, kada je bio predsjednik vlade, gdje operativnost mora svakodnevno dolaziti do izražaja, onda jedna blaža, da tako kažem, pozicija predsjednika države bi mu omogućila da živi komotnije. Ali nije predsjednik Hrvatske, odnosno ustavna kategorija predsjednika Hrvatske, fikus. To su bedastoće. To govore ljudi koji ne poznaju prije svega ustavno-pravnu problematiku i ne znaju zakone i ne znaju kako i na koji način funkcionira država. Prije svega vam je predsjednik države vrhovni zapovjednik oružanih snaga, koordinira unutarnju vanjsku politiku, može sazvati sjednicu vlade, odlučuje o nizu, ima niz ovlaštenja koja su itekako značajna u vođenju države. Međutim, on naravno da sagledava to kroz svoju poziciju, baš me briga, idem, bit ću predsjednik države, pa neću ništa raditi. I ono što je zanimljivo, evo,
volio bih da to prokomentira gospodin Dženero. Imamo jedan, eto, telop zanimljivi. Njegov slogan je predsjednik sa karakterom, pa smo sada otkrili, zapravo to se već vidjelo i po društvenim mrežama, da je upravo riječ i o jednom plagijatu. Vidimo Juicy u 2011. Sok s karakterom. I sad imamo predsjednik s karakterom. 2011. Ovu kampanju za Juicy na nagovor Ive Todorić i uz njezin blagoslov lansirali su Bruketa i Žinić. Sad su izgleda možda dali zanimljivu ideju i Zoranu Milanoviću. Juicy sok s karakterom, Milanović predsjednik s karakterom. Što vi kažete, general? Jel mi dozvolite da se nadovežem prije na ovo što je govorio gospodin Olujić? Da, izvolite. Gospodin Olujić je vrlo točno pokazao kako je uloga predsjednika Republike u hrvatskom ustavnom poretku izrazito važna. Kad gledate danas, što se trenutno dešava recimo u Austriji, koja ima vrlo sličan model predsjedništva kao i Hrvatska, isto predsjednika bira izravno, predsjednik dobiva investituru izravno od naroda. S druge strane, predsjednik nema neke velike operativne funkcije, ali u slučaju krize je predsjednik Republike kao svojevrstan otac nacije, kao onaj koji treba osigurati suglasnost u društvu, konsenzus u društvu, izrazito važan. Ovako mirno rješavanje jedne teške krize kad vam se vlada raspadne, ne bi bilo moguće kada ne bi postojale snažne institucije i odgovorni akteri koji ih vode. Nije slučajno da je to mogao napraviti predsjednik sa takvim autoritetom kakav je današnji austrijski predsjednik. I još je manje slučajno da je u ovom tranzicijskom razdoblju se oslonio na Ustavni sud kao strašno važnu instituciju koja mora biti drukčije definirana nego što je kod nas, ali mora dobiti svoje veliko značenje. Predsjednik Republike mora biti vješti krizni menadžer, mora instinktivno i brzo reagirati u svakoj krizi, mora sprječavati produbljivanje društvenih konflikata i mora nalaziti rješenja za izlazak iz konflikata. Predsjednik Republike ne može biti kverulant i svadljivac. Takva svadljivac? Kverulant, svadljivac. To jednostavno nije primjerena socijalna osobina za predsjednika Republike. Mislite da je Milanović svadljivac? Da, zašto kritik? Čovjek je takav karakter. A što se tiče ovog primjera kojeg ste izvukli, to što se SDP-u dogodilo što se tiče zapravo tradicije vođenja kampanja u vrijeme kad je taj gospodin vodio stranku, vam se odražava i u ovom ovom primjeru koji ste ovdje izvukli. U vrijeme dok je gospodin Malešević vodio kampanje SDP-a u Račanovo vrijeme, oni su imali vrlo prepoznatljiv vizualni identitet, to su bile dobre, profesionalno rađene kampanje, često puno bolje od kampanji drugih stranaka. Jedan od prvih ljudi koji je Milanović potisnuo iz SDP-a je bio i taj vrhunski profesionalac i nakon toga imate lutanje sa identitetom. I sad reklame za sokove, ne? I sad zadnja rečenica samo još. Meni je ovo od ovog Juicy-a, to je dobra dosjetka, to je veselo i zabavno, ali mi je zanimljivije to da je gospodin Hasanbegović koji vodi stranku koja je na desnoj margini prepoznao estetiku svoje stranke u
prvim porukama s kojima je izašao gospodin Milanović. To govori da nešto sa tom kampanjom, sa tim čovjekom i sa porukama koje on šalje istinski nije u redu. Pritom, ja Da se nadovežem na ovo što je gospodin Čener govorio. Gledajte, prije svega, dobro je po meni, je dobro da je Milanović tako rano krenuo u predizbornu kampanju. Biće dovoljno vremena da ga se doslovno secira i razotkrije u bitci koja će vladati u Hrvatskoj, jer znamo da će biti, pretpostavljamo da će biti više kandidata. Ono što ovdje treba posebno još naglasiti, ta njegova arogancija, taj njegov pristup zapravo već od samog početka ga se na određen način, premda su ga jednoglasno izglasali na ljevici u SDP-u, na određen način se i od njega i distanciraju, jer nitko na tom predstavljanju nije bio izuzev nekoliko njegovih ovih ablatusa, da tako kažem, koji će biti navodno u njegovom izbornom stožeru. Sretno mu bilo, ali ono što ja nazrijevam je da neće on dobiti niti kompletno, za njega neće cijela ljevica glasa. Znate, ja sam vas baš to htio pitati. Njemu će se desiti zapravo to da će se raspolučiti lijevo biračko tijelo, taj bazen, jer će postojati kod onih koji ga ne vole i strah da ih sutra on ne makne, jer će po svojoj prilici htjeti preuzeti SDP kao vođa, kao lider. Čuli smo Slavka Linića u prilogu. Da. Gospodin Linić kao bivši ministar financija koji se s njim zakačio vrlo ozbiljno, zapravo na neki način njega ismijava. Kaže da je to jedan najobičniji neradnik i da je to glavni razlog njihovog sukoba. Međutim, taj neradnik je nakon toga išao za ozbiljnim zlouporabama sigurnosnog sustava. Ilegalno je pratio Slavka Linića i neke druge tada oporbene političare. On je zloupotrijebio represivni aparat za obračun sa političkim protivnicima. Zato sam vam ja i rekao... Je li opasno da takav čovjek sad bude šef tajnim službama? Ja sam vam zato uvodno i rekao da ta vijest da će on biti kandidat za predsjednika države nije redarstvena tjeralica. Nije to došlo sa redarstvene tjeralice, nego iz novina koje smo i televizije gdje se on predstavio kao ovaj kandidat. Po tim sam podrazumijevao da postoje i nešto što mi u pravu zove i osnovana sumnja, jer koristiti, zlorabiti kad ste na poziciji predsjednika vlade, odnosno u vlasti, aparat represije je svakako ne samo amoralno, nego i protuzakonito i kažnjivo. E sad, kad to sve stavite u kontekst tog njegovog brzopletog, improviziranog istupa gdje on ništa nije rekao, on se poziva na svoj karakter, on se poziva, o njegovom karakteru smo dovoljno rekli u uvodu vaše emisije. Govorit će se o tome i dalje, jer će dosta dugo trajati predizborna kampanja. Sam je kriv da će trajati duže nego li što je to trebalo možda, ali molim, to je stvar njegove prosudbe. Ono što ja naglašavam da je to u svakom slučaju dobro za, ukoliko predsjednica države bude išla u predizbornu kampanju, ona još nije rekla izrijekom da će se kandidirati, to njoj ide na ruku. Ovakve osobe tipa Milanović njoj idu na ruku jer će ih vrlo lagano pomest. Međutim, neka se ne zavaravaju svi u političkom praćenju političkog života u Hrvatskoj. Pojavit će se kandidat koji itekako ima snagu, ima poštenje, ima znanje da bude predsjednik i vodit će se tu vrlo žestoka bitka za mjesto predsjednika Republike. O tom kandidatu ili više njih govorit ćemo nakon reklama, ali prije toga još jedno pitanje za gospodina Dženera. Ipak, gospodin Milanović ima i ljude koji ga podupiru javno. Među prvima se javio predstavnik Amsterdamske koalicije,
i Hrvatske seljačke stranke, Krešo Beljak. On je i prije najavljene kandidature kandidata ljevice Milanovića rekao da ako se kandidira da će ga podržati i on ga je podržao. Koliko je značajna potpora Kreše Beljaka Zoranu Milanoviću? Što vi mislite? Neki dan su me nazvali neki šarmantni mladi ljudi sa jednog zadarskog radija, pa su me pitali o značenju tih potpora. Ja sam rekao, i to ću sad ponoviti, da te organizacije imaju toliku potporu da s time mogu i voziti. Jer je to ispod onih promila alkohola koje je limitirano za zabranu vožnje. Ne? Radi se o potpuno irelevantnim političkim akterima koji s jedne strane zbog lošeg hrvatskog izbornog sustava, a s druge strane zbog naopeke hrvatske političke javnosti dobivaju određenu težinu. Ali ako mi dozvolite da se ponovo vratim na temu koju je otvorio gospodin Olujić. On je rekao jednu jako važnu stvar. Hrvatska ljevica nije Zoran Milanović i ona će se doista podijelit će se po liniji autoritarno-demokratsko. Vi ste mogli vidjeti da je SDP nakon Milanovića dobio mladog, pristojnog, obrazovanog, fundamentalno demokratskog predsjednika koji je u savršenoj demokratskoj proceduri. A zašto je onda on kandidirao sad Milanovića koje je sve suprotno tome? Zašto mu je dopustio nominaciju? Zbog toga što se ponaša racionalno. Zbog toga što pokušava zaustaviti opstrukciju u svojoj stranci kojemu sustavno rade ovi ljudi oko Zorana Milanovića, njegovi bivši ministri i njegovi virilisti u parlamentarnom zastupničkom klubu koji ga permanentno blokiraju, i ja mislim da ih je pustio u ovu igru da se pokaže koliko su njegovi protivnici teški. On je upravo sjajno prošao na izborima za Europski parlament. Je li poraz, evo da završimo pa idemo na reklame, imamo još tema, je li poraz Milanovića sutra na izborima zapravo ujedno i poraz Bernardićeve oporbe? Ne. Unutar stranke. Ovih koji Bernardićeve oporbe unutar stranke. Oni su opstrukcijska skupina. Oni nisu opozicija. Oni ne nude realan alternativni program, nego onemogućuju legitimno vodstvo da racionalno vodi. Ali još samo nešto da napomenem, da se nadovežem na ovo. Znate, ovi predsjednički izbori pokazat će svoju specifičnost koja nije bila do sad prisutna. Neće odlučivati stranke, niti HDZ, niti SDP, niti neko treće stranke, već će predizborna kampanja biti toliko personalizirana da će pobijediti onaj koji možda uopće neće biti praćen od jakih ovih dviju najvećih strana, kada tako kažem, HDZ-a i SDP-a. To je već vidljivo iz ponašanja SDP-a kad su ga predložili kao svog kandidata, a na određen način se i distancirali, a evo danas već čujemo da oni nemaju ni novaca da prate njegovu kampanju. To će ovisiti o njemu i o njegovim, to ne zaboravite, o njegovim pomagačima, o njegovim ljudima koji su... Novaca imaju Tedeski i Čermak, jasno, recimo. Jasno. Ali dobro, idemo sad na reklame i nakon reklama o drugim kandidatima. Pred tobom je vikend vrhunskog šopinga i zabave. Ovaj petak, subotu i nedjelju povedi obitelj u Westgate na odličan late night shopping. Popuste potraži na www.westgate.hr. Westgate Shopping City. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku.
opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Evo, prvi dio emisije smo započeli sa gospodinom Dženerom, sada pitanje za gospodina Olujića. Gospodine Olujiću, što vi mislite o mogućoj kandidaturi nezavisnog kandidata za predsjednika Hrvatske? On još nije najavio svoju kandidaturu, postoje podvale u raznim medijima, ali očito mnoge zabrinjava ta mogućnost. Što mislite o doktoru Miroslavu Škori? Prije svega, ja dovoljno ne poznam, osobno ne poznam doktora Škoru, ali znam da je sjajan zabavljač, sjajan poslovan čovjek i s druge strane, eto, čujemo da je znanstvenik jer je i doktorirao, koliko znam, iz područja ekonomskih znanosti. Ono što bih ja rekao u odnosu na gospodina Škoru, znate, gospodin Škoro nije od jučer. Gospodin Škoro je osoba koja je bila prisutna u hrvatskoj diplomaciji. Gospodin Škoro nastupa pred desetinama tisuća ljudi. Ljudi ga poznaju i u dijaspori i u domovini. I ono što je najbitnije, on jest pjevač, ali pjevač domoljubnih pjesama i ljudi se prepoznaju u njegovim istupima. Vjerojatno je time bio i ponukan kad se je počeo baviti sa pjevanjem. I ono što mogu reći, da tako kažem, nije to njemu hendikep ukoliko se kandidira. Još ne znamo da li će se kandidirati, to će njemu biti prednost, jer predsjednik Hrvatske države ne smije biti zabavljač, ali zabavljač može biti predsjednik. Drugim riječima, sve ono što je on prepoznat u hrvatskom puku, a itekako ga ljudi znaju po njegovim ovim pjesmama koje su domoljubne, koje su potrebne da ih ljudi slušaju, da izbace svu onu nepravdu koju osjećaju i u odnosu na trenutnu politiku i u odnosu na ono što je hrvatski narod bio proganjan u prošlosti, sve on to na određen način sintetizira i u svojim istupima. E sad, ukoliko doktor Miroslav Škoro objavi svoju kandidaturu, njegove su šanse da postane predsjednik države vrlo velike. Evo, reći ću vam i zašto. Nije, pretpostavlja se, ukoliko gospođa Kolinda Grabar-Kitarović bude kandidat za predsjednika, da će pratiti Hrvatska demokratska zajednica. Međutim, Hrvatsku demokratsku zajednicu vodi gospodin Plenković, koji je izgubio na izborima, premda on kaže da je vrlo bitno koliko je dobio ljudi u Brisel. To ništa naprosto ne znači iz prostog razloga, jer vođenje njegove unutarnje politike u Hrvatskoj narodu šteti i nije mu bilo bitno u izborima da HDZ kao stranka dobije puno glasova, nego da dobije što više delegata koji će ići u Brisel. To se je pokazalo, vidjeli smo, totalno promašenim. HDZ je spao na grane na kojima nikada nije bio. Od početka, od 90. do danas, kada uzmete broj i postotak koji je HDZ dobio na ovim europskim izborima, onda je tužno i žalosno da se to proglašava uspjehom što oni imaju, što HDZ ima 4 osobe u novom europskom parlamentu. Dakle, to što će nekoga pratiti HDZ neće biti garancija da se postane predsjednik države. Zato vam i kažem, neće toliko odlučivati stranke, niti SDP, niti HDZ, odlučivat će što? Hrvatski narod. Hrvatski narod i personalizacija same predsjedničke kampanje. Bez obzira koliko će se kandidata pojaviti na političkom mjestu. Gospodine Dženero, što vi mislite o doktoru Škori kao mogućem nezavisnom kandidatu za predsjednika Republike? Kao prvo da kažem, sve što je rekao gospodin Olujić
malo prije mene je točno. Ja sam u sličnoj poziciji kao i on. Ja gospodina doktora Škoru ne poznam. Bilo mi je zanimljivo kad sam negdje Nevern Bay pročitao da je čovjek doktorirao i počeo predavati na sveučilištu ekonomiju. I tad mi je zazvonio jedan alarm koji je rekao taj čovjek se za nešto sprema. Sad smo vidjeli što je očito to za što se spremao. On je u donekle sličnoj poziciji kao gospođa Grabar-Kitarović pred 5 godina. On je kandidat koji je electable, koji je izaberiv. Za razliku od Milanovića koji to jednostavno nije. Predsjednica Republike ima neke velike prednosti pred svim drugima u kampanji. Ima prednost prije svega u tome što je odradila, pogotovo na vanjsko-političkom planu, izrazito dobar mandat sa približavanjem, vraćanjem zapravo američki fokus i sa lansiranjem projekta vertikalne integracije Europe ostavila jedan vrlo prepoznatljiv evropski pečat. Pitanje je hoće li imati dovoljno mira i staloženosti da te svoje rezultate prezentira, jer budimo objektivni, mediji nisu prema njoj previše fair i Dobro, ipak ima problem i to veliki. Vi kažete vodi zapadnu, prozapadnu politiku. S druge strane, nasuprot te vertikale je inzistiranje na susretima sa Vučićem, To izvlačite iz konteksta, to nije tako kako se interpretira. Ona je napravila tu gestu u trenutku kada je trebalo skinuti tenzije. Ona nije Vučiću otvorila previše manevarskog prostora. Dobro, što hrvatski narod ima od te njene geste? Ona je pokušala inzistirati na rješavanju pitanja sudbine svih nestalih. I nije rješila ništa. Ali je tu gospodin Vrkić, koji je bio njezin posebni zaslanik, naišao zajedno sa Veranom Matićem, čestitim čovjekom. Dobro, ali znali su s kim imaju posla, sa Vučićem. Ali tu je vrijedilo probati, ona nije tu previše izgubila. Prednost gospodina Škore, pred njom je sve ono što je rekao gospodin Olujić, a i to što ona mora braniti svoj mandat koji je... Koliko je njoj naštetilo, gospodine Đenero, približavanje politici vlade Zorana Milanovića? Ona je u mnogim trenutima... Zorana Milanovića? Andreja Plenkovića, ja sam sad napravio lapsus. Andreja Plenkovića. Neki kažu da jako. Ja nisam tu situaciju vidio tako dramatično, iako je tu povučen jedan potez bez kog se moglo proći, koji je bio jako nesretan. Znamo o kojem potezu. Ajmo, recite, gospodine Oliću. Ako bi se govorilo o gospođi Kolindi Grabar-Kitarović, trebala bi nam cijela emisija da analiziramo njezin 5-godišnji mandat. Nemamo za to vremena. Ono što ja želim reći o poziciji predsjednika države po našem ustavu, potrebna je dostojanstvenost. Potreban je onaj ko obnaša tu funkciju mora dostojanstveno prezentirati Hrvatsku državu i prema van, a i ljudi u Hrvatskoj moraju predsjednika doživljavati kao integrativni faktor, nikako ne kao nešto što razjedinjuje. E sada, kad vi imate situaciju, samo nekoliko da nabacam, to me je zasmetalo. Znate, naša predsjednica jest ljepuškasta dama i to imponira, ali kad se ona baca u zagrljaj znojnim nogometašima,
pa zlogukom gospodinu Junkeru i kada joj ovaj srpski predsjednik usred Zagreba donosi, pazite, tri fascikla u kojima apsolutno ništa nema o onome što on prezentira, a ona se na to samo nasmije, onda je to pomanjkanja ne samo dostojanstvenosti, već i osnovnog postulata u ophođenju da se gospodinu Vučiću kaže: čekajte gospodine Vučić, vi se ne smijete tako ponašati. Idemo sad... Kad je taj trik već napravio Boris Tadić. Da, sa Josipovićem. Ali sad imamo dvije zanimljive situacije. Vezane su uz gospodina Andreja Plenkovića. Kao što znamo, službeno Grabar Kitarović nije podnijela kandidaturu, ali su je zato, kako ispada, umjesto nje najavili Plenković, Bačić i Kuščević. Dakle, oni su već rekli da se Grabar Kitarović kandidira. Pogledajte. Očekujem ponovnu kandidaturu predsjednice Republike Kolinde Grabar Kitarović. Stalno se razgovara između predsjednika stranke, glavnog tajnika i predsjednice Republike. Trebamo se svi zajedno ozbiljno prioniti da bolji kandidat dobije, a to je kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović. Uvjerljivost stranke da će nakon kandidature gospođe Kolinde Grabar-Kitarović HDZ ponovno i gospođa Kolinda pobijedi na tim izborima. Što čeka Kolinda Grabar-Kitarović? Ne. Što čeka? Što uopće čeka toliko dugo? Još je... Da, ja znam. A ona će vrlo brzo objaviti kandidaturu. A ja vidim da je HDZ-ovke i HDZ-ovci čekaju širokih ruku. Koliko je ovo pomaže, a koliko je odmaže? Kad je omraženi Kuščević, nepopularni Plenković i kontroverzni Bačić? Ja mislim da je odmaže, jer HDZ-ovo izborno tijelo neće ići baš tako kako gospodin Plenković zamišlja, a to se pokazalo i na europskim izborima, tako glatko u podržavanju može. Ono što je sigurno, a vidljivo je iz ovih triju izjava, da budem tako potpuno jasan, vidljivo je što? Vidljivo je da vrhuška HDZ-a to da će podržati ukoliko gospođa Kolinda Grabar-Kitarović bude objavila svoju kandidaturu. Međutim, vjerujte mi, HDZ-ovo izborno tijelo je drugačije nego li je njegova vrhuška. To je sve što mogu reći u ovom trenutku. Gospodine Đenero, može li se ovdje ponoviti scenarij sa europarlamentarnih izbora gdje je veliki dio glasača HDZ-a svoj glas dao kandidatkinji suverenista Ruži Tomašić, što Plenković nije očekivao. Ovako poistovjećivanje, pa kada Šeks hvali na onakav način gospođu Grabar-Kitarović, moglo bi HDZ-ovo biračko tijelo odvesti u smjeru Miroslava Škore? Svašta je moguće. Ne bi bilo prvi puta da je biračko tijelo HDZ otišlo na izborima drukčije nego stranačko vodstvo. To se nikad ne može dogoditi na parlamentarnim izborima kad je riječ o koži svih njih. Ali kad je riječ o koži jednog čovjeka, onda je to prvi zapravo osjetio profesor Hebrang, koji imao krasnu kampanju i nije ušao u drugi krug. Pa i gospođa Kosor. Gospođa Kosor je ušla u drugi krug i tada je stranka stajala iza nje. Gospođa Kosor je imala uteg oko noge što je trčala predsjedničku trku sa pozicije ministrice u vladi. I što je podržao Šeks, isto kao i Grabar Kitarović. Drugim riječima, ako podržiš Šeks, onda je loše se sprema. Malo se šalimo, ali mislim i ne šalimo se. Da, ja... Ali, znate šta sad? S obzirom da nam bježi vrijeme, ali moram vas, Đenero, pitati za još jedan komentar. A zamislite se vi sada ovo što zapravo je objavljeno jučer u mnogim medijima, ali nitko nije primijetio
nedostatak odlučnosti u potpori Grabar-Kitarović od strane Plenkovića, koji je doslovce rekao za Milanovića da ga je dobio, ali da, i da možda opet izgubi. Nije rekao sigurno će Milanović izgubiti, nego možda. Možda. Pogledajte sad ovo. A imamo još evo jedna kandidatura Zorana Milanovića jučer. Ima vremena. Ovo je demokratska država, svako se može kandidirati, a formalne kandidature su još kroz par mjeseci. Ali ste očekivali tu kandidaturu? Nisam uopće o tome razmišljao. Hvala. Mi smo utakmicu odigrali prije 3 godine, a sad će igrati protiv nekog drugog. Možda opet izgubi. Kaže gospodin Plenković, možda ipak izgubi. Sad tu to se može prevesti na Grabar-Kitarović možda dobije. Jel ako je da... Mislim da... Zašto nije rekao sigurno će izgubiti? To je bio neformalni dio razgovora. Čovjek izgubi koncentraciju i možda kaže rečenicu koja se onda može... A to se i Milanoviću događa, pa onda ga kritiziramo. Zato to je stoga... to je stoga što je on sklon erističkim eskapadama. Dobro, ja moram zaključiti emisiju jer nemamo više vremena. Gospodo, zvaću vas, trebao sam zvati svakog posebno, ali možda je ovako bilo zanimljivo. Zvaću vas, bit će još... Puno prijatnije. Ne, lijepo, ali emisija mi sad treba duže trajati, pa mi ljudi zamjeraju da sam vas prekidao ili nisam dao dovoljno govoriti. Vjerujem da je bilo gledateljima zanimljivo. Zaista vam hvala lijepa, još ćemo vas zvati, naročito na temu predsjedničkih izbora. Hvala vam, gospodine Olujiću. Hvala i vama, gospodine Dženero. Imamo 2 obavijesti za kraj. U subotu 22. lipnja održat će se 29. po redu spomen pohod na Jazovku. Tamo je otkrivena još jedna jama sa mnogo, mnogo više žrtava od one gdje se sada održava komemoracija. Svetu misu zadušnicu kod jame Jazovka u subotu 22. lipnja predvodit će monsignor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački. Raspored zbivanja je sljedeći. U 9.45 sati je postroj povorke. U 10 polazak obredne povorke iz Sošica. U 10.30 križni put. U 11.30 biti će sveta misa zadušnica. U svakom slučaju, svi koji možete, uputite se prema jami Jazovka u subotu 22. lipnja. Organizator je Hrvatski obredni zdrug Jazovka. I dan kasnije u nedjelju imamo jednu obavijest, jedan veliki poziv u Uzdol za sve naše Hrvate u Hercegovini i Bosni. Tamo će se obilježiti dan udruge 3. bojne brigade Rama i branitelja Uzdola i drugi susret iseljenih župana župe Uzdol. Ivandanski svitnjaci, dakle 23. lipnja u nedjelju u Uzdolu, biti će i blagoslov i otkrivanje velebnog spomenika. Program započinje u 11 sati svetom misom, nakon toga ide u 12.30 mimohod ratnih zastava do spomenika, u 13 sati ceremonija blagoslova i otkrivanja spomenika. Dođite, Hrvatice i Hrvati, i na Jazovku i u Uzdol. Bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta u još jednoj bujici. Doviđenja.